Pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu korištenja Bybit kripto mjernice. Danas ćemo proučiti kako se mogu izvršiti transakcije, kako možete pročitati, odnosno proučiti ovaj grafikon, kako možete provjeriti koliko je cijena porasla, odnosno pala u određenom vremenskom periodu, te kako vidjeti određeni moving average, odnosno liniju kretanja cijene kriptovalute. Za početak morate odabrati par s kojim želite trgovati. U ovom slučaju to će biti par Bitcoin USDC, a klikom na ovu poziciju možete jednostavno odabrati neki drugi par. Nakon što ste to odabrali, možete naravno vidjeti konkretnu cijenu s obzirom na USDC, kretanje cijene, odnosno protuvrijednosti od američkog dolara naspram eura, zatim promjenu cijenu u 24 sata i isto tako najveću vrijednost u proteklih 24 sata, odnosno jednom danu, kao i najnižu cijenu. Nakon toga možete odabrati poziciju tako da rasporedite cijenu, u ovom slučaju Bitcoina, na jednosatno period, gdje možete vidjeti da je u periodu od 21. studenoga, kada je pad bio na 81k, cijena došla čak na trenutnih 90k. Ukoliko želite konkretno vidjeti u postotku koliki je to porast, stvar je vrlo jednostavna. Trebate odabrati ovo ravnalo sa strane i označiti poziciju koja vas zanima. U ovom slučaju ćemo odabrati po prilici negdje dno i povući ćemo vertikalu do trenutne pozicije. Možete vidjeti da to uključuje 129 pozicija, odnosno u ovom slučaju cvijeća, candlea, i isto tako možete vidjeti da je porast preko 9%. Osim toga, preostale mogućnosti su također da provjerite moving average. U ovom slučaju možete promotriti da svaka linija, odnosno moving average od 5 dana, 10 dana, 20, 30 ima svoju boju, koja se jednostavno prikazuje s obzirom na prosjek kretanja cijene, s obzirom na dane, naravno. Moving average od 5 dana, 10, 20, 30 i tako dalje. Osim toga možete vidjeti likvidaciju pozicija, u ovom slučaju gdje možete vidjeti kada je pri kojoj cijeni prodan Bitcoin, kada je po kojoj cijeni kupljen. I vrlo jednostavno možete se odlučiti za kupovinu, odnosno prodaju. Ukoliko kliknete na spot poziciju, odaberete po kojoj cijeni i koju količinu želite kupiti. Isto tako možete odabrati po kojoj iznosu, odnosno koliko novaca želite uložiti u kriptovalutu. Na drugi način možete i prodati i jednostavno potvrđujete poziciju s ovime. Ukoliko želite koristiti margin, isto tako možete, a o tome sam pričao u jednom od prethodnih videa. Toliko o ovom korištenju ovih zanimljivih informacija i specifikacija Bybit mjenjačnica. Do sljedećega puta, lijep pozdrav i sretna vam ulaganja.